S izvanrednom situacijom oko epidemije teško se nose mnogi ljudi, a posebno djeca i mladi. Kada dodamo tome i potres od prije nekoliko dana, unio je novu nesigurnost u naše živote. Sve je to dodatno i otežano. Kako tako u njihovim životima potpuno nova i neočekivana situacija utječe na djecu i mlade, razgovaram sa psihologinjom Mijo Roja Đapić. Dobrodošli u studiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Što nam se to svima nama događa u psihološkom smislu? Sve ove stresne situacije i epidemija i potres i sve ostalo što se događa, koliko to sve utiče na nas? Pa ovo nisu, nažalost, samo stresne okolnosti. Znači, stresori su nešto što nam izaziva određenu nelagodu, ali dosta ovise o procjeni svakog pojedinca. Ovo su više traumatske situacije, dakle one koje izravno prijete našem životu, zdravlju, integritetu, dostojanstvu, sigurnosti, bilo nas direktno ili drugih ljudi koji su nam bliski, ljudi s kojima se možemo poistovjetiti. I te traumatske situacije su univerzalno teške svim ljudima, pa tako su teške i nama. Dakle, prvo koronavirus, onda i potresi u Zagrebu. Evo, ja vam se isto javljam iz centra Zagreba, onako tu s prve linije, srećom nema veće materijalne štete u mom stanu konkretno, ali vidim ljude oko sebe koji su zaista u ovoj situaciji ostali i na cesti, pa su našli neke privremene smještaje. Dakle, naravno da je ljudima teško i ne trebamo raditi neku patologiju iz toga u situacijama koje su ovakve. Strah je jedna normalna ljudska reakcija. Naravno da nas je strah, naravno da smo tjeskobni i da nam treba neko vrijeme prilagodbe na okolnosti koje su nas zatekle. Također, ono što se može dogoditi, dogodilo se mnogim ljudima, je stanje psihološke krize, dakle stanje jedne opće i panike i preplavljenosti, da nam se javljaju pitanja mogu li ja ovo preživjeti, hoće li ikad život opet biti normalan, da se pitaju zašto ja, zašto baš mi. Sve je to normalno da se sada događa. Ono što je važno znati je da će to proći. Ako nas previše preplavljuje, ako nam previše otežava funkcioniranje, postoje brojne linije psihološke pomoći od 0 do 24. I ovim putem isto pozivam vaše gledatelje da se obrate, da traže stručnu pomoć. Dakle, to nije nikakva sramota. Trebamo iskoristiti sve resurse koje imamo u ovom trenutku da bi nam bilo lakše. Ali kako je ovo ipak trenutačno nova i neočekivana situacija i stanje, je li zbog toga najviše ugroženo mentalno zdravlje djece i mladih? Pa postoji više rizičnih skupina za koje očekujemo da će cijela ova situacija pogoditi više. Dakle, to su djeca, a postoje i posebne skupine djece. Dakle, djeca na koje ne smijemo zaboraviti u ovom trenutku, koje ovo nije samo raspust od škole pa su sada doma. Postoje djeca koja doma doživljavaju obiteljsko nasilje i razne druge probleme kojima je doma zapravo ratna zona, a sada su nekako zatvoreni u četiri zida, i odrasli ljudi koji imaju tako nesređene obiteljske okolnosti, koji su žrtve nasilja ili svjedoci nasilja u obitelji, one su nam posebno rizična skupina za mentalno zdravlje u ovom trenutku. Isto tako, ljudi koji od ranije pate od nekih anksioznih, depresivnih smetnji. Dakle, nama je svima ljudima socijalni kontakt vrlo važan. Ljudima inače savjetujemo, idite vani, družite se, budite na svježem zraku, okružite se onima koje volite, zagrlite nekog koga volite, a zapravo je to sada onemogućeno, odnosno to je sada čak i opasno. Dakle, ljudi koji su usamljeni i koji od ranije pate od nekakvih problema, naravno da su sada još u više rizičnoj skupini da razviju neke ozbiljne smetnje kasnije. Da, danas je to sve dapače zabranjeno. Kada gledamo djecu i mlade, oni kao uzore uvijek gledaju naravno roditelje. Ako su roditelji tu u nekom stanju psihoze, koliko oni to prenose na djecu? Kako zapravo da se roditelji ponašaju u ovakvim trenutačnim situacijama? Kako objasniti da nema više tih socijalnih kontakata, da ne mogu djeca ići u vrtić, da ne mogu se ići igrati u igralište, da se ne mogu družiti sa drugom djecom? Kako zapravo objasniti puno i teže stvari, ozljede, smrt i sve ostalo? Roditeljima je posebno teško. Roditelji imaju dvostruku ulogu, a to je da brinu sami o sebi, ali isto tako da brinu o djeci. Ono što mnogi roditelji rade, odu u jedan od dva ekstrema, pa ili djeci sve banaliziraju i pokušavaju im sakriti informacije, ili s druge strane preplave djecu svojim emocionalnim reakcijama. Dakle, važno nam je tu naći neku sredinu. Isto ono što mi očekujemo od ljudi kojima se mi sad ugledamo i nekako i slušamo kao autoritete kada gledamo vijesti, dakle, takvo vodstvo koje mi tražimo, isto takvo vodstvo trebamo dati djeci, da smo dosljedni, da smo jasni, strukturirani,
ignorirani, ukratko kažemo djetetu upravo one informacije koje su važne i koje su bitne. Ali opet da ne preplavljamo dijete po cijeli dan. Dakle, dijete mora znati da se radi o pandemiji, dijete mora znati da je bio potres u gradu Zagrebu. Dakle, jednostavno vrijeme suvremenih tehnologija ne možemo staviti dijete pod stakleno zvono i tomu sakriti. Ako nas dijete pita jesmo li zabrinuti, jesmo li tužni, roditelji se i rasplaču, naravno jer su ljudi od krvi i mesa, ok je reći djetetu da. Jer dijete i onako to čita s vašeg izraza lica. I ako lažemo djeci, onda zapravo u svim ovim nesigurnim okolnostima koje djeca imaju stvaramo dodatnu nesigurnost, a to je pitanje mogu li vjerovati svom roditelju, mogu li se pouzdati u njega. Dakle, kad dijelimo emocije s djetetom, samo je važno da one nisu za dijete preplavljujuće, da dijete ne osjeti da ono mora sada početi brinuti o roditeljima. Kažemo djetetu, na primjer, da, naravno, tužna sam i zabrinuta sam i tako dalje, malo ću se isplakati, proći će, bit će mi bolje. Što ti radiš kad ti je teško, kako ti bude bolje, što možemo raditi kasnije, da se, dakle, podijeliti to s djetetom, ali opet ne davati tome jednu onako fatalnu težinu da dijete osjeti da je svijet u potpunosti jedno nesigurno mjesto za njega. I ono što je isto tako važno kod djece poticati empatiju, dakle, i za druge ljude, ako i mi nismo direktno pogođeni u ovom slučaju potresom, razgovarati s djetetom o tome kako je tim ljudima. Dakle, nećemo oštetiti dijete na taj način, možemo samo stvoriti bolje socioemocionalne kompetencije i bolje empatijski kapacitet kod djece koji nam je važan i naravno za društvo u cjelini, ali važan je i za život svakog od nas kasnije u budućnosti. Dobro, koliko je uz tu prenesenu empatiju važno i prenijeti optimizam da jednom će ovo stanje završiti, jednom sada možemo biti bolesni, sada možemo biti tužni, sada možemo biti nesretni, sada se mogu dogoditi razne i teške i nepredvidive stvari, ali koliko je važno prenositi taj optimizam? Optimizam nam je jako važan i za mentalno zdravlje, a brojne istraživanja već desetljećima pokazuju i za tjelesno zdravlje, za imunitet, dakle optimizam je jako bitan. To ne mora biti onaj prazni optimizam i na jednoj površnoj razini one poruke samo misli dobro, dobre stvari će se događati. Ajmo biti optimistični, ali u realitetu ona rečenica slavna i ovo će proći. To je jako dobra i osnažujuća rečenica u ovim trenucima. Isto tako puno je stvari na koje ne možemo utjecati, koje ne možemo kontrolirati, koje nas bacaju u stanje bespomoćnosti koje svima nama jako teško i djeci i odraslima. Ajmo se usmjeriti na stvari koje možemo kontrolirati. Možemo kontrolirati kako će izgledati ovaj dan, kakva će biti rutina dana. Možemo utjecati na to da imamo jedan dio dana kad primjerice gledamo stare obiteljske slike, kad se smijemo, kad pričamo na čemu smo zahvalni jedni s drugima što se imamo u životu. Dakle, to su neki realistični način uvođenja optimizma u našu svakodnevnicu i preusmjeravanje upravo na to, na one stvari na koje zaista imamo utjecaj, jer nama ljudima je vrlo teško se zadržati u osjećaju bespomoćnosti, tada upadamo u beznađe i onda je jako teško razviti optimizam. Dakle, usmjeriti se na strukturu, predvidivost dana i naći taj realni optimizam i zaista ideju da će i ovo proći, a dok ne prođe, da možemo raditi jako puno toga da bismo se osjećali bolje i da bismo se osjećali povezanije. Ali uz informacije koje dobijaju od roditelja, puno je onih nefiltriranih informacija preko društvenih mreža, preko prijatelja, lažnih informacija, lažnih vijesti. Kako tu zaštititi djecu? Kako im objasniti što je tu zapravo prava istina? Pa ovo isto nije jedno pitanje koje sad možemo odgovoriti preko noći, sad je korona, pa sad odjednom ćemo mi biti ti roditelji koji imaju presudni utjecaj u životu djeteta. Dakle, odnos s djetetom se gradi od rođenja djeteta. Ne možemo što dijete starije, ne možemo kontrolirati i zadirati točno u svaku sekundu onog što dijete radi na društvenim mrežama, ali možemo biti te osobe koje će se dijete obratiti ako je zabrinuto oko nečega. Možemo biti te osobe koje ćemo pitati dijete kako si, što si danas čuo, vidio, pročitao, ajmo razgovarati o tome, ja ću ti reći što sam ja vidio, ti mi reci što si vidio ti. Poticati kritičko mišljenje kod djece, dakle da dijete ne uzme bilo koju informaciju samo zato što je negdje vidjelo i pročitalo. Naučiti dijete da pratimo izvore, ali isto tako najbolje kako ćemo utjecati je da smo djetetu primjer. Ako mi po cijeli dan pregledavamo društvene mreže i po cijeli dan smo preplavljeni raznim informacijama i poluinformacijama, vrlo velika vjerojatnost da će onda to raditi i djeca. Dakle, uvesti vrijeme u danu bez pametnih
pametnih telefona, bez laptopa, bez kompjutera i bez društvenih mreža i usmjeriti dijete, ok, kada i koristimo laptop, mobitel, kompjuter, kako ga koristimo, ajmo igrati neke igre, ajmo gledati filmove, ajmo preko video poziva nazvati naše bliske ljude, prijatelje, vidjeti, čuti kako su, dakle ne zabraniti samo djetetu, nego i maknuti fokus i svojim primjerom pokazati kako te suvremene tehnologije nam zapravo mogu biti saveznici, a ne neprijatelji u ovom periodu. Upravo tome je stvar, je li zapravo povećana sada uloga i medija, ali šire društvene zajednice koje moraju biti potpora? Naravno, u situacijama krize jedna od stvari koja najbolje predviđa oporavak i zajednice i pojedinca je upravo zajednica i ta podrška zajednice. Vama u medijima je posebno teško. Ljudi koji rade u medijima su u ovim situacijama jako ranjivi. Vi ste rizična skupina za mentalno zdravlje jer vi se vrlo često ne možete ni priuštiti luksuz da se izmaknete sa izvora informacije. Nekako se počne činiti da cijeli svijet se vrti samo oko te krize i da cijeli identitet ljudi koji rade u medijima počne samo plivati u ovim šokantnim informacijama. Isto vrijedi i za zdravstvene djelatnike, dakle, ali za većinu obitelji, za većinu djece to ne mora biti tako. Dakle, postoje jako dobri sadržaji i pisani na internetu i videi i neki mediji i televizije koje prenose stvarno konkretne informacije koje ljudima trebaju. Dakle, ajmo se usmjeriti upravo na takve medije, a ne cijeli dan pokušavati biti uronjeni u nekakav senzacionalizam. To je nešto što svatko za sebe i za svoju obitelj definitivno može povući kao jedno od najvažnijih pravila u ovom periodu. Nekako se sve više posljednjih tjedana uče ljudi ponovno kako se držati higijene ruku, a kako se držati i što napraviti što se tiče mentalne higijene. Dakle, evo, pokušat ću nekako sažeti. Dakle, za mentalnu higijenu nam je važno prihvatiti da je normalno i ok, da nas je strah, da nam je teško, da imamo neke možda neobičajene, nepredviđene reakcije, da je to nešto što sad prati ovaj period i da je to ok. Možemo pratiti koji su načini, što nam pomaže, a što nam odmaže. Svako za sebe će dati najbolji odgovor. Razgovarati s ljudima, ne dozvoliti da tjelesna distanca postane i socijalna distanca, iskoristiti ove suvremene tehnologije za povezivanje, ograničiti informiranje na 2 do 3 puta dnevno iz provjerenog izvora i imati nekakvu strukturu i predvidivost dana da ovo sve ne postane jedan ogroman dan u kojem više ne znamo ni koji je dan u tjednu ni koliko je sati. Dakle, svaka obitelj može sebi osmisliti rutinu otprilike kad se ustaje, što se radi ujutro popodne, kad se druži, kad se igra društvene igre, razvijati empatiju, pomoći ljudima, naravno kojima je pomoć potrebna u smislu nabavke namirnica od strane mlađih zdravih članova. Evo, dakle, to su sve neke stvari koje možemo u svom domu i naravno još jedno moram naglasiti, ne libiti se potražiti stručnu pomoć zbog toga što je mnogim ljudima to u ovom trenutku potrebno i kao što biste išli kod doktora da imate nekih tjelesnih smetnji, iskoristite mogućnosti koje imate i obratite se stručnicima mentalnog zdravlja za podršku. A pogotovo što su ljudi i nenaviknuti na situacije da su sad svi doma, da rade od kuće i sve ostalo. Koliko će zapravo, evo za kraj možda da zaključimo, ovo izazvati nekakve globalne promjene u načinu razmišljanja i rada, ali i kako zapravo u ovim situacijama potaknuti onaj optimizam i u ovakvim teškim situacijama? Na koji način? Pa sad vezano za tržište rada, za neke promjene u tom segmentu, nisam stručna pa vam tu ne bih davala mišljenje. Ono što je moje područje psihologije, mislim da će se definitivno promijeniti vrijednosti i da puno nas smo već sad shvatili koje su prave vrijednosti u životu, što nam je zaista važno. Pokušajmo gledati i lijepu stranu ove priče. Dakle, naravno, nije dobro da nam se događa što nam se događa, ali kad se već dogodilo, koji je smisao? Koji može biti smisao svakog od nas? Dakle, možemo pogledati ljude koji su se toliko angažirali, koji toliko nesebično pomažu jedni drugima, toliko se proširio jedan osjećaj zajedništva, pa i ti aplauze koji se organiziraju. Dakle, ljudi su jako međusobno se povezali, paradoksalno tim što je svatko u svojoj kući. Imamo primjere dobrih djela svuda oko nas. To je isto nešto na što se možemo usmjeriti i vidjeti na koji način je najbolje i najsigurnije da se i mi cijelu tu priču uključimo i da ne zaboravimo ove korona lekcije čim prođe period pandemije, da se ne vratimo onako preko noći u neki čisti individualizam, materializam, nego da zaista iz teških iskustava iz ove krize da izvučemo neki smisao koji ćemo integrirati u svu životnu priču i da nastavimo živjeti s malo drugačijim vrijednostima.
I sreća naravno na ovim novim komunikacijskim modelima koji nam pomožu i u ostvarivanju ovog razgovora. Gospođo Roje, hvala vam na dolasku u emisiju. Hvala vam na pozivu, sretno.